drugo mjesto na Nürburgringu najbolji je rezultat Martina Kodrića u formuli Renault, a 13. rujna 2015. zasigurno je najvažniji dan u karijeri ovog 18-godišnjeg samoborca. No, tom velikom danu vratit ćemo se nešto kasnije. Osvrt na 2015. iz kuta Martina Kodrića započnimo tamo gdje je sezona zapravo i počela, donošenjem odluke o ulasku u Eurocup Formule Renault 2.0. Martinu je 2014. bila debitantska godina u Formuli Renault. Natjecao se u serijama Alps i NEC, a usprkos povremenim bljeskovima, željeni iskorak prema samom vrhu je izostao. Bez obzira na to, samoborac je 2015. zakoračio u snažni Eurocup. Što se tiče formule, samog auta, auto je identičan. Razlika je u tome što je konkurencija dosta jača, odnosno bilo je na Alpsu i bilo trka kada su iz Eurocupa vozači bili, ali tu je, znači, svaka trka Eurocupa vozači. I isto je razlika organizacije utrka. Imamo jedan dan imamo kvalifikacije po utrku, pa drugi dan opet kvalifikacije utrku. Pa nisam očekivao toga koliko sam napravio u toj sezoni. Znao sam da će biti jako teško, ali s obzirom da sam imao dosta lošu sezonu prvu, išao sam sa manjim očekivanjima i kako je sezona išla, se bližila kraju, moja očekivanja su bila sve veća i veća. Kodrić je u svojoj drugoj sezoni u natjecanju ostao vjeran Fortec Motorsportu, engleskom timu Richarda Duttona, koji ima 20-godišnju tradiciju u utrkama jednosjeda. Fortec Motorsport odlična je odskočna daska za mlade vozače koji nakon karijera u kartingu traže afirmaciju i mjesto u nekima od najjačih svjetskih automobilističkih natjecanja. Fortec je stvarno odlična momčad, prijateljska, znaju odraditi svoj posao, imaju odlične inženjere, mehaničare. Ove godine sam promijenio, znači, cijeli tim unutar tima i puno sam zadovoljniji, prošle godine nije bilo dobro, promijenio sam i bolid. Ove godine je bilo, sam jako zadovoljan, imao sam stvarno odličnog inženjera koji je ono uvijek bio tu i slušao bi me i znao bi točno šta treba napraviti u kojim trenucima. Nekad smo zeznuli, ali opet bilo je puno puta gdje smo pogodili. Recimo imali, nije baš išlo u treninzima i onda smo za kvalifikacije cijeli auto promijenili i eto, bio pun pogodak, sam treći bio u kvalifikacijama. Martina smo zamolili da nam ukratko predstavi svoj bolid. Formula, znači, to je formula koja ima 220-230 konja, ima 7 brzina, vozi se na Michelin gumama, razvija brzinu pa do jedno 250-260 km na sat, ovisno o stazi. A evo što kaže o suparnicima koji su ga dočekali u Eurocupu. Mnogi od njih dobro su mu poznati jer se ranije u karijeri već susretao s njima. Pa to sve jedni vrhunski vozači koji stvarno daju puno od sebe, puno truda, stalno su na stazi, pripremaju se isto kao i ja. I eto, svi smo tu na negdje sličnom levelu i sve ovisi o tome ko kakav vikend ima. Njegovi rivali uglavnom dolaze iz automobilističkih velesila poput Velike Britanije i Francuske ili pak financijski moćnih sredina kao što je Švicarska, a to im je u nekim fazama njihovih karijera sigurno dalo određenu prednost. Pa je, razlika je. Definitivno imaju veću prednost zbog toga što je u njihovoj zemlji općenito motorsport puno razvijeniji i puno više se ulaže u to i više priprema ima i sve, ali eto, ja imam dobar menadžment i sve koji su isto iz Engleske i pokušavamo da se to izjednači. Sezona Eurocupa sastojala se od 7 natjecateljskih vikenda i ukupno 17 utrka. Na svakoj utrci bodove osvaja 10 najboljih. Pobjednik dobije 25, drugi 18, treći 15, pa tako sve do 10. koji osvaja 1 bod. Međutim, utrke Eurocupa nisu bile jedina Martinova natjecateljska aktivnost ove godine. Iako sam vozio, tj. Potpisao za Eurocup prvenstvo, imao sam pravo i da odvozim 3 Alps utrke. Vozio sam prvu utrku u Imoli, drugu u Pau u Francuskoj i treću u Jerezu u Španjolskoj. Upravo je Alps utrka na Imoli drugog vikenda u travnju bila Kodrićev prvi nastup u 2015. a početak sezone izgledao je vrlo obećavajuće. Martin je na legendarnoj stazi u Italiji osvojio 6. i 4. mjesto, što mu je bio veliki poticaj za otvaranje sezone Eurocupa. Pa da, s obzirom da su svi koji su vozili Eurocup i to je bila prva trka prije Eurocupa, svi su tamo bili
koji su bili u vrhu Eurokupa. Da, odlično, mislim, to mi je dalo ono neko, najmo reći, udarac, da samo pouzdanja i od tamo je krenulo sve bolje i bolje. Sezona Eurocupa Formule Renault 2.0 otvorena je u Španjolskoj na stazi Motorland Aragon. Natjecateljski vikend sastojao se od tri utrke, a za Kodrića se stvari nisu odvile na željeni način. Za prve dvije utrke imao je 12. startnu poziciju. Prvu je utrku završio 13., a drugu 19. nakon lakšeg sudara. Treća utrka vožena je po kiši i na topljenoj stazi. Martin je imao odličnu 6. startnu poziciju, pa nakon toga zaradio još dvije, no potom se dogodila teška nesreća. Bio sam na 3. i 4. poziciji i došao je safety car na stazu i Olsen, krug kad je safety car ulazio unutra, Olsen je ubrzo naglo na ravnici i s obzirom da je palo 5 cm kiše i svi smo ono kroz rijeku išli, ništa, apsolutno se ništa nije vidjelo. I on je ubrzo i nakon jedno 200-300 metara je naglo stao što se ne smije. I tada su ovi dvoje vozača su bili bliže njemu i jedva su ga izbjegli lijevo i desno. I kad sam ja došao, ja nisam imao kamo ići i prošao sam kroz sredinu i usudario se. Pa nije, izgledalo je puno gore neka je zapravo bilo, jer prošao sam kroz sredinu i uštedio sam samo kotače. I nije bio neki sad da se direktan, oni su isto još uvijek kad su usporili nisu stajali, nego su išli nekom brzinom, tako je nije bilo toliko strašno, ali da, bio je šok. Kao oporavak od šokantnog Aragona, Martinu su odlično poslužile Alps utrke u Pau u Francuskoj, na stazi na kojoj se u prethodnoj sezoni odlično snašao i ostvario najbolji rezultat. Francuska je opet bila jedno odličan vikend. U prvoj utrci sam završio na 4. mjestu, u kvalifikacijama sam završio 5. Znali smo da možemo još i bolje. U kvalifikacijama se počela staza sušiti, ušao sam u boks i rekao da stavi slick gume gore, da će biti suho, međutim oni me nisu poslušali. Išli su po svojem i izašao sam van nazad na kišnim gumama i u 3 kruga se staza posušila i ovi koji su stavili slickove ušli poslije mene su napravili brže vremena, naravno, ali staza bila suha. I bio sam najbrži na kišnim gumama, ali to mi je samo bilo 5. mjesto. U utrci, da, probio sam se 1. mjesto na startu i tu sam ostao, nisam baš mogao previše, na to je ipak ulična utrka, imao samo mjesta za 1 formulu i tamo gdje startaš, ako ne prođeš na startu, tamo i završiš. Druga utrka, opet sam bio 5. u kvalifikacijama. U prvom krugu sam se probio na 3. mjesto i tamo sam bio i ulovio sam prvu dvojicu. I onda sam napravio jednu grešku, otišao široko i izvrtio se. I onda pao na 13. mjesto i tamo sam ostao i ostvario sam najbrže vrijeme staze, a i rekord staze. Sljedeća postaja Eurocupa bila je Belgija i legendarna staza Spa-Francorchamps, uglavnom omiljena među vozačima. Međutim, Martin je nakon nesreće na prethodnoj utrci kažnjen i morao je startati iz posljednjeg startnog reda. Na kraju nije mogao bolje od 19. i 13. mjesta. Da, u prvoj utrci u Spa imao sam tu kaznu koju sam morao raditi skupa sa Olsenom. Bila je solidna utrka, mislim da sam se probio jedno 15. mjesta. Puno prestizanja, tako da ono, bilo je uzbudljivo, ali opet nije rezultat koji smo htjeli. Nakon uvodnih 5 utrka bez jednog osvojenog boda, Martin je led uspio probiti u susjednoj Mađarskoj. Staza Hungaroring pokazala se sretnim mjestom za Kodrića i 5. mjesto u prvoj utrci donijelo mu je 10 bodova. Bio je dobar, polovično dobar vikend, prva utrka je odlično prošla. Probio sam se 7. na 5. mjesto i tamo ostao. Druga utrka u kvalifikacijama, napravio sam jednu veliku grešku. I u utrci sam se opet probio, međutim Isakijan me dotaknuo u drugom zavoju i otišao sam široko, jedan sam izgubio 4 pozicije i na kraju sam završio 11. mjesto. Novih 6 bodova Kodrić je osvojio na Silverstonu. U Engleskoj su vožene 3 utrke, a hrvatski je predstavnik prvu završio na 7. mjestu. Vrlo blizu bodova bio je i u preostale 2 utrke, no ciljem je prošao jednom kao 11. a jednom kao 12. Da, Silverstone prva trka bila je ono, nered, dajmo reći, jer bilo je puno nesreća, puno crvenih zastava. Moj kolega timski se imao jednu veliku nesreću, to je dvojica, Habsburg i Barnikot. I u svem tom sam izvukao 7. mjesto, probio sam se 3 pozicije napred. I tako dolazimo do velikog dana s početka priče.
12. i 13. rujna vozači Eurocupa Formule Renault 2.0 bili su na Nürburgringu u Njemačkoj. Kodrić je prvu utrku okončao na 9. mjestu, ali sve je to bio samo uvod u maestralnu nedjelju. Fantastične kvalifikacije, fantastična utrka i prvo postolje za Martina u Eurocupu Formule Renault 2.0. To je bilo stvarno vikend koji ću uvijek pamtit. Od početka je bio stvarno od treninga pa do prvih kvalifikacija. U prvih kvalifikacijama sam imao stvarno puno nesreće. U krugu, u mojem najbržem krugu, jedno 5 metara prije nego što sam prošao ciljnu ravnicu je bila full course yellow, što znači puna žuta zastava i poništili su mi krug koji bi me stavio drugi u grupi, znači startao bi na trećoj poziciji. Ta prva trka je zapravo bio ono, neko još dodatno samopouzdanje za drugi dan, jer sam vidio da je u trci mogu prolaziti gdje god sam htio i da je brzina bila tu. Probio sam se 8 mjesta i bilo je puno dobrih pritisanja. I onda dolazi tu drugi dan gdje sam se jednostavno probudio ono, spreman, nikad spremni i uzeo prvi pole position u grupi. I to me stavilo na drugu poziciju, ovdje moj kolega momčarski Bermarniko, to nije bio, njegova grupa je bila brža. I onda je za utrku pala velika kiša. Startili smo pod safety carom, vozili se iz safety cara par krugova i tada je trka počela. Odmah u prvom krugu napravio sam jednu veliku grešku i tada je sa Sahara me prošao i bio jedan ili dva kruga ispred mene. I štopao me, do tada je Barnikot već otišao, jedno 5-6 sekundi u vodstvo. I onda kad sam se napokon riješio sa Sahare, prešao u drugu poziciju, ulovio sam Bena malo, ali nije bilo jednostavno dovoljno, previše sam izgubio u početku utrke i zadržao drugo mjesto i najbrži krug. Bio je to uistinu veliki dan za obitelj Kodrić, a sasvim sigurno i za hrvatski automobilizam općenito. Ovakvo ostvarenje vrijedno je divljenja. Odlično, stvarno je bilo posebno, pogotovo je li moja cura bila tamo, te je bila prva utrka na koju je došla i eto, bilo je mrak. Nakon Nürburgringa vozači su preselili u Le Mans. Kodrićevi apetiti su sasvim logično porasli, no utrke u Francuskoj ipak mu nisu donijele previše radosti. U prvoj je osvojio 10. mjesto i 1 bod, dok je u drugoj ciljem prošao kao 13. To nije baš vikend koji ću se sjećati, vikend koji sam htio da tako bude. Završio sam na 10. i 13. mjestu. U prvoj utrci probio sam se 2 ili 3 mjesta nakon loših kvalifikacija, a u drugoj utrci nakon odličnog starta mislim da sam bio na 7. poziciji i opet Isakijan je presudio i lupio me do zada, izgubio sam puno mjesta, a on nije završio trku. Finale sezone Eurocupa bilo je na stazi Jerez u Španjolskoj, a vozačima je kao priprema za to dobro poslužila Alps utrka na istoj stazi tjedan dana ranije. Kodrić je odlično odradio i svoj treći natjecateljski vikend u Alpsu. Da, Jerez, vrućina opet, sve, a i kiša koju se niko nije nadao, pogotovo tamo. Trenzi su bili suhi, odmah sam bio brz, ja i Barnikot smo bili među prva tri, odmah tu se vidjelo da je Fortekov auto stvarno dobar. U trci sam se probio na 6. mjesto i kasnije me moj kolega Jehan prošao, nakon što sam otišao široko u prvom zavoju i tu sam završio utrku. Drugi dan padala je ujutro kiša prije kvalifikacija i tada je počelo sunce i lagano se staza sušila i svi smo izašli van na slikovima jer to su bile jednolične kvalifikacije. Ja sam čekao, zagrijavao gume, čekao da se staza malo više posuši i u zadnjem krugu sam razvalio krug i pole position uzao. Martin je startao s pole positiona, vodio cijelu utrku i pobjedio, ali naknadno je stigla kazna. Zbog kvačila koje se pregrijalo, Martin se na startu pomaknuo za nekoliko centimetara i kažnjen je vremenskom kaznom od 10 sekundi koja ga je spustila s prvog na 4. mjesto. Bilo je užasno zbog toga što nije bila ni moja greška na startu, ništa, jednostavno me je kuplung zeznuo i košto moje prve pobjede, ali eto, tu je pobjeda, ta će uvijek biti i za tim i za sve, tako da ja to računam kao pobjedu. Posljednje tri utrke sezone Kodrić je dočekao izrazito motiviran. Želio je još jednom na postolje, ali jedna kriva procjena u kvalifikacijama stajala ga je dobre startne pozicije.
Ipak, u utrkama je Martin bio odličan i tri puta osvajao bodove. Jednom je bio osmi i dva puta deveti. To je bio vikend koji ću opet pamtit, zbog toga što mi je bilo, po meni još bolje sam vozio nego u Nürburgringu. Čekali smo, izašao sam van, zagrio gume, drugi krug napravio, bio sam ljubičast ljubičasti i onda me tim pozvao u boks. Ja sam rekao da nastavim, da je odličan krug, pozvali su me u boks i kad su me pozvali u boks počela je padat kiša i nisam jedan krug napravio i startao sam 20 i neki zadnji. Da sam završio krug, startao bi obje trke na prvom mjestu. I to je stvarno šteta zbog toga, ali onda su utrke bile ono mrak. Probio sam se, u tom vikendu sam se u tri trke probio 34 mjesta. Evo i Martinove konačne ocjene za sezonu u kojoj je osvojio 11. mjesto u ukupnom poretku Eurocupa Formule Renault 2.0 s 47 osvojenih bodova. Pa jako sam zadovoljen zbog toga što brzina je uvijek bila tu. Kasnije su utrke, znači prestizanje, puno sam se popravio i stvarno sam na kraju bio odličan u tome. Napravio sam dobrih rezultata i puno me ljudi zapazilo, ne samo u svijetu formule, nego i u svijetu auti. Mogu reći da sam prošle zime ono, ko vozač otišao na neki malo level više i zato je ova godina bila toliko bolja. Prvak serije za 2015. godinu postao je Britanac Jack Aitken nakon uzbudljive borbe sa Švicarcima Delatrazom i Jergom. Pa da, stvarno je bilo jako zanimljivo, jer uvijek je bio, stalno smo se mijenjali prvih pet, jedan put bi on bio deseti pa bi sljedeću trku pobjedio, pa i tako uvijek je bilo. Nikad nije bio da jedan osoba dominirala, bilo je do zadnje trke bilo pet ili šest njih koji mogu pobijediti prvenstvo. Pa eto, Aitken je zaslužio pobijediti prvenstvo, pogotovo u zadnjoj rundi gdje je pobjedio dvije trke. Tu je bio i Jorg koji je uvijek bio, on je možda najkonstantniji bio, nije pobjeđivao utrke toliko, ali je bio među prvih pet stalno i skupljao bodove, ali je to presudilo Aitkenovih 7 ili 8 pobjeda u sezoni. Svakom vozaču jako je važna okolina, ljudi koji su oko njega i na koje se može osloniti. Pa bio je moj menadžer Fraz, moj brat naravno, tata, mama, cura, ona mi je najviše pomogla. Martin kaže kako roditelji danas ipak više ne strahuju za vrijeme njegovih utrka kao u nekim ranijim fazama njegove karijere. Ma ne, sad je puno bolje, sad su malo sigurniji, ali to još uvijek, uvijek će biti straha, naravno, ali puno je bolje. Martina smo upitali koja mu je najdraža staza. Pa rekao bi Nürburgring, ne samo zato što sam tamo imao najbolji rezultat, nego je stvarno odlična staza i okolina sve i tamo i Nordschleife naravno. I druga staza koju bi izdvojio je Imola i pa i Spa je odlična staza. A koji je po njegovom mišljenju potez sezone? Potez sezone je bio prva utrka u Jerezu, u Eurocupu, prestizanje u petom zavoju ovog Gašea. Po vanjskoj strani, po kiši i ono, milimetar od trave i od izletanja i njegovog kotača. Međutim, tijekom ove sezone Martin i njegov tim ustanovili su i jedan problem. Pa da, u formuli sam bio jedno 15-20 kila pretežak i gubio sam jedno 3-4 desete sigurno u svakim kvalifikacijama, što je bio razmak koji bi bio sporiji, ako bi bio sporiji u kvalifikacijama od prvoga. Martinov sljedeći korak su utrke GT automobila. Nakon završnice sezone Formule Renault dobio je priliku okušati se u natjecanju Super Trofeo, koje je na njega ostavilo dobar dojam i u kojem će voziti sljedeće sezone. Da, sad idem u taj svijet. Nakon završetka sezone vozio sam bio sam na testu, Lamborghini me pozvao na testu u Adriji. Odvozio sam tamo pola dana i bili su jako zadovoljni. Odmah su me pozvali da idem u Ameriku voziti u Sebring, svjetsko prvenstvo. I eto, to je bila zadnja trka koju sam vozio krajem 11. mjeseca. Odlično iskustvo. Nije baš bilo puno vremena na stazi jer je stvarno bilo 60 vozača. Ono, bila je nakrcana staza. Ali sviđa mi se auto, ne ovisi toliko moja težina i visina.
to mi ono, nema nikakav utjecaj. Auto se super ponaša, brz je, mrak jednostavno. Ono kad dođete tamo i kad vidite sve Lamborghinije, ovo, to vam je jedno posebno iskustvo. U GT-u ima različitih prvenstva, prvenstvo najjače prvenstvo je Blancpain. Onda ima tu i super trofeo Lamborghinijev, ima Carrera Cup, njemački, isto jako, jako. Ima azijski GT serije, američka GT serija, ali eto, najjače je definitivno Blancpain i to mi je cilj za 2017. No, sljedeće godine ću voziti super trofeo i vjerojatno neke trke Blancpaina, 1-3. I onda za 2017. puna sezona u Blancpainu. Martin je ove godine postao punoljetan, pa smo ga zamolili da nam opiše kakav je život jednog vozača, koliko trenira, kako sada gleda na cijeli taj svijet i kako drugi doživljavaju njega. Odličan je osjećaj, naravno. Jeste svi ono, ljudi gledaju ono, wow. On vozi utrke, ono, ovo. I nikad, ima i ljudi koji ne kuže to, koji misle da je to ono, bez veze da je to ono, dođeš i sad ti voziš. Ne. Što naravno nije, ne, to je puno iza toga, to ljudi ne vide i ne kuže zapravo koliko je to zahtjevno, teško i sve. Ali eto, super je osjećaj, naravno, kad znate da se bavite takvim jednim sportom u kojem ne dobije puno ljudi prilika da se time bavi. Pa eto, što se tiče kondicije svega, svaki dan gotovo. A na stazi nema naravno toliko puno treninga, jer to je, treba ići tamo putovat dok tim dođe na drugu stazu. Puno manje se trenira, ali zato se više priprema izvan staze. Ima i simulator i fizička priprema, mentalna priprema i tako. Sljedeće godine, dakle, Martin Kodrić okreće jednu novu stranicu svoje karijere. Umjesto formule, njegovo novo okruženje bit će moćni GT automobili. Nadamo se i priželjkujemo da ćemo i 2016. imati priliku izvještavati o sjajnim rezultatima mladog Samoborca, te da ćemo ga ponovno gledati na postolju kao 13. rujna 2015. na Nürburgringu. Za kraj, evo i Martinove poruke svima onima koji ga prate i podržavaju. Svim gledateljima Kreator Trevea želim sretan Božić i Novu godinu i da me i dalje pratite u 2016. godini.